Veseli me da ima dosta mladih bendova. Nadam se da će biti zanimljivo i za publiku i za promotore i da će zapravo follow up ovog svega što se događa sljedeća 3 dana u Šibeniku trajati još puno dulje. Otvorili smo, i ako se sjećate, tvrđavu Svetog Mihovila gore i sad smo otvorili i prvi šip, evo baš super osjećaj, preporuka svima, pogotovo ovim mlađima koji su još puni energije i snage da idu na showcase. Bilo je super. Energija je bila cool, publika je bila cool, svi su bili u dobrom moodu za ples. I went to the beach, have a nice swim, relax. It was very nice. We like the city. We expect foreign people here, but not so for us. Adio Šipu, volim te u hipu. Hop, hop, hop.